U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Zakonitosti duše u berzahu. Duša se može nalaziti u najgodnijem veličanstvenom društvu i kretati se kud god želi, te istovremeno biti u stanju čuti selam onoga kojoj selam nazove kod njezina mezara i primaknuti se toliko da može uzvratiti na selam. Duhovni subjekt, duša, ruh, ima svoje zakonitosti koje su drugačije od onih kod materijalnog subjekta. Duše se i u berzahu jedne od drugih razlikuju kao što se razlikuju na dunjaluku. Svjesni smo činjenice da se duše na ovom svijetu veoma razlikuju jedne od drugih shodno njihovim osobinama, kao što su snaga, sporost, brzina itd. Duša oslobođena ropstva tijela, tjelesne sputanosti i vezanosti za to tijelo, slobodnije se kreće, snažnija je, prodornija, poticajnija, brže se uspinje i veže za Boga od bijedne duše zarobljene interesima tijela i njegovim zapregama. Brojna su snoviđenja različitih vrsta ljudi o dejstvu duša nakon njihove fizičke smrti, o njihovom činjenju nečega što nisu bile u stanju učiniti dok su bile vezane za tijelo. Koliko je samo puta u snu viđen vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme kako zajedno sa Ebu Bekrom i Omerom radijallahu anhuma, to jest njihove duše koje već bijahu preselile, poražavaju vojske nevjernika, da bi potom te vojske doista bile viđene poraženim i slomljenim, uprkos njihovoj brojnosti u odnosu na slabije opremljene i malobrojne vjernike. Samo što se nađu izložene svjetlosti Božjih imena i svojstava, duše zasijaju i bivaju obuhvaćene neopisivim blaženstvom i srećom. Opskrba su im božanska učenja.